U novostima TVK 3 u 18.45 gledajte! Dom naroda usvojio odluku o uvođenju diferencirane stope PDV-a, usvojene izmjene izbornog zakona, hrvatski član predsjedništva birat će se po elektorskom modelu. Savjet ministara BiH odlučio, zabranjen izvoz ogrevnog drveta i peleta iz BiH na 90 dana. Dodik stigao u Sankt Peterburg na ekonomski forum. Obilježeno 30 godina od egzodusa Srba iz Mostara. Od uvođenja neradne nedjelje u Banja Luci i dalje nema ništa. Prnjavor, diplome za maturante centra srednjih škola. Vrijeme, sutra sunčano i vruće, predvečer na oblačenje. Novosti TVK3 u 18.45.